Dario Rahelić, dijabetolog, predstavnik Sveučilišne klinike Vuk Vrhovac, predsjednik Hrvatskog društva za dijabetes i bolesti metabolizma Hrvatskog liječničkog zbora. Profesor dr. Branko Kolarić, specijalist epidemiologije, voditelj službe za javnozdravstvenu gerontologiju Nastavnog zavoda za javno zdravstvo dr. Andrija Štampar. Doktorica Gorana Mirošević, specijalistica interne medicine, subspecijalistica endokrinologije i dijabetesa, voditeljica odjela za endokrinologiju, dijabetes i bolesti metabolizma Zavoda Mladen Sekso, klinike za internu medicinu, kliničko-bolničkom centru Sestre milosrdnice. I doktorica Stipančić, specijalist pedijatrijske endokrinologije i dijabetologije, pročelnica Zavoda za endokrinologiju, dijabetologiju, pulmologiju, alergologiju, kliniku za pedijatriju, Kliničko-bolničkog centra Sestre milosrdnice. Evo ja ću odmah na početku ispričati našu doktoricu Mirošević koja je svježa sa koronom, pa ćemo je probati što manje zadržati u panelu. Evo zaista hvala što se pridružila. Ja ću se truditi ostati do kraja. Dobar dan svima. Da. Evo i moći ćete nam iz prve ruke reći kako je to imati koronu i da korona zaista postoji. Dapače. Da. Evo ja bih zamolila docenta Rahelića da počne sa svojim predavanjem. Tema mu je važnost cijepljenja protiv influence, pneumokoka kod osoba sa šećernom bolešću. Docent Rahelić, je nam tu? Još uvijek čekamo docenta. Dobro, dok nam se on priključi. Mogu ja ako hoćete. Pa ajde sad dok naš docent, on je friško došao sa obrane doktorata, pa onda evo može nam profesor Kolarić onda ispričati svoju temu, odnosno svoje predavanje. Profesor, izvolite. Hvala lijepo, hvala na pozivu. Možete mi sam potvrditi da li vidite prezentaciju? Vidim. Ok, čujete me. Znači ja ću krenuti. Zrinka Mah, predsjednica, me je već pozdravila i mi se poznajemo i surađujemo znanstveno i na druge načine, tako da zahvaljujem na pozivu i na današnjoj časti da se obratim ovom skupu. Koliko sam shvatio, radi se prvenstveno o osobama koji imaju žive s dijabetesom. I onda tako sam koncipirao izlaganje, dakle cijepljenje osoba sa šećernom bolešću u eri pandemija COVID-19, a kako se ja bavim gerontologijom, iskoristit ću da malo kažem i za nešto o starenju, jer i osobe s dijabetesom isto stare, pa imaju imamo nekih zajedničkih tema sa starenjem i zdravim starenjem. Dakle, kronološka dob je najznačajniji prediktor teške kliničke slike smrtnog ishoda, dakle što smo stariji to imamo veću vjerojatnost za tešku oblik korona bolesti i smrtni ishod. Dakako, onda su na drugom mjestu poslije kronološke dobe kronične bolesti, između kojih je i dijabetes, dakle osobe sa šećernom bolesti imaju veći rizik od teških oblika bolesti. Pitanje je jedno etičko, ono što mi sada danas raspravljamo, lockdown da ne, zašto zaustaviti cijelo društvo radi ljudi, prvenstveno starih ljudi, dakle ljudi koji umiru imaju obično preko 70 godina, kojima je očekivano trajanje života je onako nisko i što je takozvani švedski model. Dakle, ja uvijek iskoristim priliku da kažem da mi ne možemo izolirano štititi starije osobe, ne možemo izolirano štititi osobe koje imaju kronične bolesti, ako je u društvu puno ljudi zaraženo, onda će se i te osobe zaraziti. Dakle, ne možemo izdvojiti starije, ne možemo izdvojiti domove za starije, ne možemo kronične. Kad bi gledali ljude koliko ima u riziku, ne znam, Britanci su radili istraživanje, pa skoro 60% ljudi ima neki od rizika. Dob, hipertenziju, pretilost, neku kroničnu bolest i slično. Toliko u uvodu. Još 2-3 rečenice da vas podsjetim, starenje i starost. Dakle, starenje je stalan postupak, izrazito individualan i počinje od začeća i traje do smrti. Dakle, a starost je dob starija od 60, odnosno 65 godina. I ono što ja volim reći, kronološka dob nije istovjetna s biološkom starošću. Isto to tako znate i za osobe s dijabetesom koji imaju dobro reguliranu šećer, glikemiju, koji imaju uredne hemoglobine, da su biološki mlađi od onih koji loše. Dakle, jedno nam je biološka dob, a drugo nam je kronološka dob, odnosno broj godina.
I zdravo starenje znači očuvanje naše funkcionalne sposobnosti. I zadnji dio, da vidite koliko imamo problema još sa starenjem. Dakle, ageism bi volio da znate taj termin što znači, odnosno stigma i diskriminacija na temelju kronološke dobi, upravo ovo o čemu smo razgovarali, dostupnost zdravstvene zaštite, zdravstvene skrbi za starije osobe, na tomu kao društvo, kao civilizacijskom dosegu moramo inzistirati unatoč nekakvim drugim šumovima u komunikaciji, porukama koje možda čujemo. Jer ja uvijek kažem da su naši stariji, to su naše bake, djedovi, naši roditelji, to smo mi za 3 dana. Na taj način moramo pristupiti ovoj pandemiji i osobe koje su u institucijskoj skrbi, dakle starije osobe u institucijama imaju lošiju prognozu od onog koji su izvan institucija i zbog toga posebnu pažnju posvećujemo njima. Čisto da vidimo koliko osoba 65+ imamo u Hrvatskoj, to vam je 850.000, dakle 21%, u gradu Zagrebu 20%, od tih 850.000 ih je 22.000 u institucijama, odnosno u domovima za starije. To je bilo prvi nekakav uvod moj, dakle starenje, koje je važno i za osobe s dijabetesom je pogotovo važno da zdravo stare. Druga tema koju vam hoću danas kratko obrazložiti jest cijepljenje i zašto se cijepiti i zašto se osobe s dijabetesom trebaju cijepiti. Ovo je program obaveznog cijepljenja u Republici Hrvatskoj 2020. i možemo vidjeti da mi cijepimo protiv 12 bolesti obavezno. Dakle, tuberkuloza, Haemophilus influenza B, difterija, tetanus pertussis, poliomijelitis, morbili parotitis rubela, hepatitis B i pneumokok. Dakle, sve te bolesti cijepimo u obveznom kalendaru cijepljenja. A pokušat ću vam pokazati što je cijepljenje napravilo sa ovim zaraznim bolestima. Danas često slušamo o tome da bolesti ne bi bilo ako i nema cijepljenja i tako, ali cijepljenje je jedan od najvećih otkrića i najvećih, ja bih rekao, svakako medicinskih otkrića u top 3, a i općih civilizacijskih, jer do 1930. u Hrvatskoj je recimo bio mortalitet dojenčadi 30%. Dakle, mortalitet dojenčadi znači koliko djece umre u prvoj godini života. Znači 30%, dakle niti prije 100 godina djece je umrlo unutar prve godine života. Tad sjećate se, bile su velike familije, imali su ljudi 8, 9, 10 djece i bilo je normalno da vam 1, 2, 3 djece umre kao dojenče, dakle u prvoj godini života. Danas je to 0,5%, odnosno 5 promila, odnosno 60 puta manje. Zašto je to tako? Prvenstveno radi programa cijepljenja, što su dječje zarazne bolesti gotovo eliminirane. Drugo je, uveli smo pranje ruku, što sad jako puno slušamo u vezi COVID-a, uveli smo sigurnu hranu i sigurnu vodu koju pijemo. Dakle, te jednostavne mjere su napravili da mi danas živimo duže, da ne umiramo kao dojenčad i da nam, sad je li to dobro ili nije dobro, dakle eksplozija populacije na 8 milijardi koliko nas ima danas na kugli zemaljskoj se dogodila upravo nakon tih otkrića. Evo pogledajte, samo ću demonstrirati, proći kroz slajdove što se događalo sa bolestima kad je uvedeno cjepivo. Vidimo difterija, bolest, tu je uvedeno cjepivo. Tada smo imali još jedan epidemijski val, cjepivo je uvedeno 1948. i vidite pad i mi difterije praktički nemamo od 1974. To su koji sporadični slučaj. Tetanus. Uvedeno cjepivo 1955. Pogledajte strmoglavi pad tetanusa nakon uvođenja cjepiva. Hripavac ili pertusis ili magareći kašalj. Cjepivo uvedeno 59. i vidite da ga gotovo nemamo. Dječja paraliza, odnosno poliomijelitis, uvedeno cjepivo 61. Salkova vakcina i paraliza je gotovo eliminirana sa kugle zemaljske. Čisto samo da vam ne pokazujem grafove da vidite što su te bolesti činile. Ovo su posljedice dječje paralize. Dakle, vidite da je to bila jedna bolest koja je ozbiljno mutilirala ljude i onemogućavala život, odnosno stvarala veliki invaliditet ili to su, dakle, to još nedugo se događalo. Rekli smo da je tek Drugi svjetski rat i nakon toga Salkova vakcina napravljena. Dakle, te sve bolesti o kojima sada pričamo, mi ih više ne vidimo, ne znamo, pa onda banaliziramo to što dobijemo programom cijepljenja.
Vidjeli smo prije 2 godine veliku epidemiju ospica u Europi zato što je procijepljenost pala ispod onog što zovemo da nam je granice kolektivnog imuniteta. Meningitis uzrokovan hemofilusom influence B. 2002. uvodimo cjepivo, pogledajte, pad, nakon toga nema. Hepatitis B uvedeno 1999. u 6. razred osnovne škole. Ovdje smo ga prebacili u novorođenačku dob i vidite pad slučajeva hepatitisa B. Ospice. Isto tako, cijepljenje uvedeno 68. Pogledajte, onda je uvedena kasnije i druga doza i gotovo da ih nije bilo. Ospice su recimo jedna od, kao i varičele, odnosno vodene kozice, najkontagioznijih, odnosno najzaraznijih bolesti i da bi od njih imali kolektivni imunitet treba 95% ljudi biti procijepljeno. Palo je to ispod 90, ispod 80 u Dubrovačko-neretvanskoj županiji, imali smo jednu epidemiju i nakon toga je ponovo porasla procijepljenost. Mumps u Hrvatskoj, recimo parotitis, koji je isto zanimljiv, pogotovo za osobe s dijabetesom, jer se zna da jedna od komplikacija mumpsa može biti, dječaci imaju upale testisa, pa muška sterilnost je posljedica. Isto tako i pankreatitis može uzrokovati, pa može posljedično nastati dijabetes. Tako i neke druge zarazne bolesti protiv kojih se cijepi mogu uzrokovati upale. Danas, evo u eri covida proučavamo male promjene u zgrušavanju krvi koje mogu dovesti do upalnih promjena u cijelom tijelu. Za neke bolesti još uvijek to ni dovoljno ne znamo. Dakle, ovo je mumps, parotitis epidemika, 76. uvedeno cjepivo, vidite pad, i onda smo još zbog toga što je bilo tog parotitisa uvedena druga doza 94. u prvom razredu osnovne škole i gotovo da više nemamo mumpsa. Pogledajte, to je bilo 14.000 djece 76. godišnje oboljelo od ove bolesti. Rubela ili rubeola, bolest koja je posebno opasna bila za trudnice, odnosno još uvijek jest. Dakle, ona izaziva teške malformacije ploda, gluhoću i poremećaje u razvoju ploda centralnog živčanog sustava, pa i u modernim državama, sada smo prije nekoliko godina je bila epidemija među trudnicama u nekim vjerskim zajednicama zatvorenim u Nizozemskoj gdje su se rodila malformirana djeca. Dakle, to je sve nešto što se cjepivom praktički eliminiralo. 75. smo uveli cjepivo, imali smo tada 20.000 godišnje, pa 15.000, sada su to na prste jedne ruke se izbroje sporadični slučajevi. Kada neko kaže te bolesti bi nestale i da nema programa cijepljenja, pa evo ovo je jedna usporedba, ospice i vodene kozice koje se praktički isto prenose respiratorno i jako su zarazne i jedne i druge. Vidite, ospice smo uveli cijepljenje, vidite pad ospica, vodene kozice su praktički na istoj razini. Dakle, to su bolesti koje su po karakteru prenošenja vrlo slične. Drugi primjer, dječja paraliza i hepatitis A koje se prenose oralnim putem, dakle progutamo uzročnike bolesti. Dakle, hepatitis A imamo neki pad zbog toga što hranu, pranje ruku i ovo drugo, a dječja paraliza nema jer smo uveli cjepivo. Inače bi dječja paraliza bila vjerojatno paralelno kao što ide i hepatitis A. Dakle, to su sve dokazi u ovoj eri kada se sumnja u cjepiva, kada antivakcinalni pokreti rastu, pa i u Hrvatskoj, treba se podsjetiti što nam je cjepivo donijelo i da mi moramo imati određenu količinu, odnosno obuhvat cjepivom ljudi, jer kad padne ispod razine od 90% za većinu bolesti i 95% za ospice, onda ponovo možemo imati epidemije ovih bolesti i to je sad i pitanje ovo što je, uskoro nas čeka rasprava oko cijepljenja protiv COVID-a, odnosno SARS koronavirusa 2. Samo sekund. Dakle, sad idemo još malo i na dijabetes, specifično gripa, sezona gripe na vratima i šećerna bolest. Vi to već znate možda i bolje od mene, ali da ponovimo. Dakle, gripa remeti metaboličku kontrolu i narušava imunološki odgovor. Dakle, na dva načina djeluje na osobe sa šećernom bolesti.
Jedno je da pogoršava glikemiju, odnosno metaboličku dekompenzaciju može izazvati kod osoba sa šećernom bolešću, pa i ako ima slabije izraženu kliničku sliku gripe, kao i svaka infekcija uzrokuje povišenje glikemije i narušava imunološki odgovor i zbog toga osobe s dijabetesom imaju povećani rizik hospitalizacija i smrti povezanih sa gripom. Cijepljenje osoba sa šećernom bolesti, dakle, ako zanemarimo ovaj obavezni program cijepljenja, što je po našem zakonu obavezno, ono fakultativno cijepljenje, dakle, što se još može preporučiti osobama sa šećernom bolesti, jest tetravalentno cjepivo protiv gripe. To je zadnjih par godina imamo tetravalentno cjepivo, odnosno 4 soja virusa su unutra 2B, 2A, i za starije od 65 godina sad imamo i visokodozno cjepivo, to je recimo relativno novi proizvod, nema ga još na hrvatskom tržištu ove sezone za sada, jer se pokazalo da starije osobe imaju slabiju efikasnost na cjepivo. U mlađih osoba to bude 70, 80, 90%, u starijih od 30 do 70%, pa sada imamo to novo cjepivo koje ima nešto više, 4 puta više antigena i onda za četvrtinu je učinkovitije. Dakle, ta cjepiva protiv gripe se cijepimo svake sezone. Ona se mijenja kako se mijenja virus gripe, a pneumokokno cjepivo, to je cjepivo koje štiti od streptokoka pneumonije, uzročnika, najčešćeg bakterijskog uzročnika upale pluća i koje može uzrokovati nekakve sistemske bolesti, sepse, upale srednjeg uha i slično. Postoje 2 cjepiva, jedno je polisaharidno, drugo je konjugirano i oba su dobra za cijepit se. To se cijepi, odrasle osobe se cijepe jednokratno i to je to. Dakle, nema docjepljivanja kao kod gripe. I konačnici, ovo što sada govorimo, cjepivo protiv gripe, bilo da dođe messenger RNA, bilo da dođe ovo adenovirusno, mi trebamo, ako ćemo imati 70% prokuženost populacije, postignutu cijepljenje, mi ćemo zaustaviti pandemiju. Dakle, što se tiče covida, gripe, pneumokoka, rješenje jesu cjepiva, a dok ne dobijemo cjepivo protiv covida, molim vas, držite distancu 1,5 metar, nosite maske kad god ste blizu drugih osoba, perite ruke i ako imate simptome, ostanite kod kuće, javite se liječniku. Parola Svjetske zdravstvene organizacije, ne ostavljamo nikoga, leaving no one behind. Ja ću opet malo na svoje aktivno i zdravo staranje za osobe sa šećernom bolešću. Evo, hvala lijepo na pažnji. Hvala profesoru Kolariću. Evo, zaista impresivno. Svi, ja mislim, koji su ovdje, a imali su nešto protiv cijepljenja, sada su argumente dobili da koliko su cjepiva dobra i koliko smo u stvari uspjeli i duže živjeti i kvalitetnije živjeti upravo radi cjepiva. U Hrvatskoj smo poznati po tome da imamo i kvalitetna cjepiva, barem mislim da profesor, da se slažemo s tim, da možemo biti sigurni u to što se cijepimo. Da, apsolutno sigurno da imamo kvalitetna cjepiva, imamo dugu tradiciju već sa cijepljenjima, dakle to je, ja se bavim tim područjem 20 godina, nemam nekog interesa u smislu materijalnog kod cijepljenja, a i sebe i sve ljude koje volim ću jako preporučiti ove cijepljenje. Kao najefikasniju preventivnu mjeru. Dakle, to je mjera primarne prevencije, jedna efikasna koja može spriječiti da se zarazimo od neke zarazne bolesti, od kojih su neke zaista gadne i mogu uzrokovati trajne posljedice, a pogotovo za osobe koje imaju kronične bolesti. Dobro, hvala. Još ćemo nakon predavanja docenta Rahelića raspravljati o onome što nam ostane nedorečeno. Evo, docent Rahelić uspio se uključiti, riješili smo tehničke probleme, pa evo, možete krenuti. Dobro večer vama, dobro večer svim gledateljima. Nažalost, imao sam problema na početku jer sam se bio na početku uspio uključiti i odjedanputa se zamrznula slika, pa onda evo sam morao se skroz isključiti. Evo, hvala vašoj tehničkoj podršci. Evo, vrlo kratko ću govoriti o važnosti cijepljenja protiv influence i protiv pneumokoka. Jel vidite prezentaciju? Ne.
Sad ćemo probati ovo. Vidite sada? Da. Evo, hvala vama na pozivu i evo, uvijek rado podržavamo inicijativu koju Hrvatski savez dijabetičkih udruga ima i mislim da radite odličan posao i sa ovom kampanjom Pokreni se, ali isto tako i sa kampanjom Treba se cijepiti, odnosno cijepite se, jer mislim da je vrlo jasno danas, kao što je i profesor Kolarić u svom predavanju rekao, nema uopće dileme da li se treba danas cijepiti ili ne. Pogotovo u sezoni kada je COVID još uvijek prisutan, kada je sezona gripe pred nama, nema uopće dileme da li se treba cijepiti protiv influence i protiv pneumokoka, a ja ću pokušati sa svojim kratkim predavanjem uvjeriti evo i sve gledatelje vaše da doista je to važno ako imate dijabetes. Kao što znate, u šećerne bolesti u svijetu ima jako puno i danas u svijetu postoji preko 460 milijuna osoba koje imaju šećernu bolest, no međutim ono što često puta se ne razmišlja, a to je da osoba koja ima dijabetes ima 3 puta veći rizik od bolničkog liječenja nego osoba koja nema dijabetes i ima 6 puta veći rizik od smrtnog ishoda u odnosu na osobu koja nema šećernu bolest. S druge strane, kad malo pogledamo što smo naučili tijekom ove COVID-19 pandemije, naučili smo da osobe sa šećernom bolešću su pod povećanim rizikom da razviju težu kliničku sliku i s druge strane isto tako da imaju povećanu smrtnost. Isto tako je pokazano da ukoliko je osoba sa šećernom bolešću ima lošiju regulaciju šećerne bolesti, veća je šansa da će razviti težu kliničku sliku i imati povećanu smrtnost. I to su brojne studije, ne samo iz Kine, nego iz cijelog svijeta pokazale. A kad malo pogledamo o uzrocima smrtnosti u svijetu, osim ishemijske bolesti srca i moždanog udara koji zauzimaju prvo i drugo mjesto, na 3. mjestu je infekcija donjeg dišnog sustava. U Republici Hrvatskoj na 3. mjestu je šećerna bolest, a kad govorimo globalno, na razini svijeta prema podacima iz Svjetske zdravstvene organizacije je infekcija donjeg dišnih sustava je na 3. mjestu, vrlo blizu sa KOPB-om, praktički možemo izjednačiti da plućne bolesti zauzimaju visoko 3. odnosno 4. mjesto u uzrocima smrti. Zašto je to bitno? To je bitno iz razloga što upravo infekcije donjih dišnih puteva, pri tome mislimo na upalu pluća, na bronhitis i zapravo na infiltrate upalne koje se događaju u donjim dišnim putevima, oni su vrlo često se javljaju kao komplikacija bilo neke virusne ili bakterijske infekcije. I kad malo pogledamo, mi znamo da danas 1 od 11 osoba boluje od dijabetesa. Međutim, troškovi liječenja osoba sa šećernom bolešću su svake godine sve veće i veće i uglavnom su to riječ o kroničnim komplikacijama. Međutim, sada više nije samo riječ o kroničnim komplikacijama. Sad je riječ da osobe sa šećernom bolešću koje dobe gripu ili neku drugu bezazlenu infekciju mogu u konačnici biti u prilično lošoj situaciji iz razloga što mogu razviti puno težu kliničku sliku zbog jedne akutne respiratorne infekcije. I kad malo pogledamo, vidite da je dijabetes diljem svijeta značajno je u porastu, sam broj oboljelih od šećerne bolesti, a isto tako su i veliki troškovi. Zašto je to važno? Zato jer osobe koje imaju dijabetes uglavnom imaju i poremećaj imunološkog sustava. I sad posebice ukoliko je riječ o hiperglikemiji, dakle povećanoj vrijednosti šećera u krvi, tu vidite čitav niz različitih stvari koje uopće nisu bitne. Ovdje vidite piše smanjena degranulacija neutrofila, monociti, komplement, dakle to su stvari koje su potpuno zapravo nama, ako čovjek neće se jako usko baviti tim segmentom, mogu biti potpuno nebitne. No međutim, ako ćemo to napraviti na jedan razumljivi način, onda ćemo reći da hiperglikemija ili povećana vrijednost šećera u krvi značajno i direktno utječe na imunološki sustav i direktno
utječe na mogućnost obrambenog sustava koji naš imunološki sustav inače ima. To znači da povećana vrijednost šećera u krvi značajno smanjuje imunološki sustav osobe koja ima povećanu vrijednost šećera u krvi. Kad malo pogledamo onda kakva je situacija sa gripom. Vidite, kad je riječ o gripa uopće nema dileme da gripa remeti metaboličku kontrolu. Virusna infekcija, gripa, bilo kakva viroza, gripa ili COVID će poremetiti sposobnost organizma da kontrolira vrijednost glukoze u plazmi, odnosno šećera u krvi. Tada, i to uvijek mi kažemo našim bolesnicima, da ako iz čistog mira imate odjedanputa povećane vrijednosti šećera u krvi, morate razmišljati što se zapravo događa. Možda imate virozu, možda upalu mokraćnog mjehura, možda imate neku upalu pluća koju niste prepoznali, možda imate virozu, gripu ili sad u ovim trenucima možda ste se zarazili COVID-om, a da nemate klasične simptome. Dakle, sve osobe sa šećernom bolešću koje imaju odjedanputa iz neobjašnjivog razloga povećane vrijednosti glukoze u plazmi, moraju razmisliti, možda su zaraženi bilo COVID-om, gripom ili nekom drugom infekcijom, možda imaju neku ranicu na stopalu, ali sigurno, vrlo vjerojatno su oni u situaciji da imaju neku upalu i moraju se javiti svom liječniku, bilo obiteljske medicine, odnosno dijabetologu. Kad govorimo u sezoni gripe, naravno, gripa je češća i ozbiljnija kod osoba koje imaju šećernu bolest i ako malo pogledate, vjerojatnost da će osobe s dijabetesom imati povećan rizik od komplikacija, povećan rizik od bolničkog liječenja ili smrti je čak 3 do 6 puta veća kod osoba s dijabetesom u odnosu na one koji nemaju dijabetes. A relativni rizik od smrti tijekom bolničkog liječenja je čak do 90 puta veći u osoba koje imaju dijabetes u odnosu na one koji nemaju dijabetes. Rizik od smrti zbog komplikacija gripe je 6 puta veći u onih koji imaju dijabetes u odnosu na one koji nemaju. Dakle, uopće nema dileme da gripa, ako se neka osoba koja ima dijabetes zarazi sa gripom, to ima u tom slučaju osoba takva ima povećan rizik da ta gripa bude ozbiljnijeg tijeka, da razvije tešku kliničku sliku koja može zahtijevati respirator, može povećati smrtnost. I sad postavlja se pitanje, ako to znamo sa gripom, kakva je situacija onda tek sa COVID-om? Vrlo slično. Osobe koje se zaraze sa gripom ili sa COVID-om imaju veliku šansu da razviju tešku kliničku sliku i imaju povećan rizik od smrtnosti. No, međutim, nije gripa i nije COVID jedino što ugrožava osobe s dijabetesom. Već je profesor Kolarić spomenuo pneumokoku. O pneumokoku se vrlo malo razmišlja i razgovara, najčešće se razgovara u segmentu djece, zato jer djeca znaju preboliti pneumokok. No, međutim, pneumokokne bolesti, to su bolesti koje mogu biti bezazlene. Može imati neku upalu uha koja je uzrokovana pneumokokom, dakle bakterijom koja se zove Streptococcus pneumonije. Dakle, to je može biti bezazlena bakterija koja može uzrokovati neku banalnu asimptomatsku infekciju, a može uzrokovati upalu uha. No, međutim, kod osoba koje su starije od 65 godina može uzrokovati pneumokoknu invazivnu bolest pluća i onda može uzrokovati upalu pluća i u konačnici može uzrokovati sepsu i povećati smrtnost. Pa evo, ako malo pogledate, vidite da su invazivne pneumokokne bolesti u odraslih, pogotovo ako su te osobe starije od 65 godina, one značajno povećavaju mogućnost da se pogoršaju u smislu da zahtijevaju vrlo intenzivni nadzor, odnosno razvije takva osoba koja je starija od 65 godina, a zarazi se pneumokokom, može razviti tešku kliničku sliku. I ta teška klinička slika može biti od, rekao sam, upale pluća, prije svega upale uha, upale pluća, ali može biti uzrokovati meningitis, može uzrokovati sepsu i takve osobe mogu vrlo loše proći. Međutim, rizik za pneumokokne bolesti je 3 puta veći u osoba koje imaju dijabetes tipa 2 u odnosu na osobe iste dobi. I ako malo pogledate, vidite, još je gora situacija kod osoba koje imaju kroničnu opstruktivnu plućnu bolest, u smislu kroničnog bronhitisa.
A mi znamo da često puta se dogodi da osoba koja ima dijabetes može imati i KOPB, odnosno kronični bronhitis u podlozi, može imati i povećani tlak, može imati kardiovaskularnu bolest, tada rizik da takva bolest pneumokokna se razvije u puno teži oblik, bude još puno značajnija i puno veća. Međutim, ono što je zanimljivo, da loše kontrolirana bolest tipa dijabetesa, kronične plućne bolesti ili kronične bolesti srca povećava težinu bolesti i dovodi do loših ishoda. I ovdje možete vidjeti da osobe koje imaju lošu kontrolu šećerne bolesti ili nekih drugih kroničnih bolesti imaju puno lošiju kliničku sliku u odnosu na one koji imaju dobru kontrolu. To posebice naglašava važnost dobre kontrole šećerne bolesti, ali i ostalih rizičnih čimbenika za kardiovaskularne bolesti, jer ako imamo dobro reguliranu šećernu bolest, to nas na neki način štiti od svih tih infekcija, i od gripe, i od pneumokoka, a čini se i od covida. I opet želim ponoviti da je pneumonija teška bolest u odraslih ljudi, što su pokazale brojne studije i njihova smrtnost je izrazito velika. Ako malo pogledamo, pneumokokna bolest može ubiti jednog od 20 ljudi koji će to dobiti. No međutim, ukoliko se ta pneumokokna pneumonija pogorša i uzrokuje na neki način bakterijemiju ili sepsu, ubiće jednog od 5 ljudi koji ima tu pneumokoknu sepsu, a otprilike je slična situacija ukoliko dobije pneumokokni meningitis, jedna od 5 osoba koja dobi pneumokokni meningitis ili pneumokoknu sepsu će umrijeti zbog pneumokoka. Pazite, to je izrazito visoka smrtnost, govorimo o smrtnosti od zapravo 20% kod osoba koje dobiju pneumokok, a pneumokoka vrlo često možemo dobiti u kontaktu sa djecom koji su u vrtićima, koji dolaze u kontakt sa vrlo često pneumokoknim infekcijama, ali oni nemaju nikakvih simptoma. I zato moramo razmišljati uopće o tome da kako to prevenirati, a to možemo prevenirati sa cijepljenjem. Već je spomenuo profesor Kolarić da danas postoji vrlo učinkovito cijepivo protiv influence, koje se svake godine cijepimo, ili barem većina nas se cijepimo. Međutim, često puta možete čuti da li se trebam cijepiti, uvijek postoji neka alternativa razmišljanja o tome da li je cijepljenje ispravno ili nije. Ja vas uvjeravam da apsolutno osobe s dijabetesom bi se trebale cijepiti i protiv influence, dakle protiv gripe, ali i protiv pneumokoka. Zašto protiv pneumokoka? Protiv gripe se cijepimo svake godine i tu budu izolirani oni sojevi virusa koji se smatraju da bi mogli biti uzrokom gripe i jedne velike pandemije ili epidemije u toj godini, a za pneumokok se trebamo cijepiti iz razloga što ljudi često puta ne razmišljaju, čak i ako dobe pneumokoknu pneumoniju, upalu pluća uzrokovanu pneumokokom, ili čak budu u intenzivnoj jedinici zbog sepse, ta pneumokokna infekcija, neovisno, taman da pacijent imao i sepsu, neće ga na neki način zaštititi protiv nove pneumokokne infekcije ili nove sepse u sljedećih nekoliko mjeseci. A znate što je zanimljivo? Ukoliko se osoba cijepi, tada će biti zaštićena da u sljedećem kontaktu sa pneumokokom neće razviti tešku pneumokoknu bolest. Prema tome, danas jedino cijepljenjem možemo se zaštititi od pneumokokne infekcije. Čak nas ni to što ćemo preboliti pneumokoknu infekciju, bilo upalu uha, bilo meningitis ili upalu pluća ili čak sepsu pneumokoknu, nas neće zaštititi od sljedeće pneumokokne infekcije. A cijepljenje hoće. I ako malo pogledate učinkovitost cijepljenja u smanjenju tih invazivnih pneumokoknih bolesti što sam govorio, je kod dijabetesa čak 84%. To znači da ako se neko cijepi, u 84% slučajeva
se neće zaraziti, odnosno ukoliko se zarazi sa pneumokokom, neće razviti invazivnu pneumokoknu bolest, što je zapravo izrazito važno i možemo vidjeti da je osobe koje se cijepe imaju čak 75% nižu incidenciju da razviju pneumokoknu bolest u odnosu na one koji to nemaju, ukoliko su stariji od 65 godina. Što to zapravo znači? Dakle, ako se cijepite, a stariji ste od 65 godina i imate dijabetes, rizik je da ćete dobiti pneumokoknu bolest, invazivnu pneumokoknu bolest, upalu pluća ili meningitis ili sepsu, smanjena za 3/4. Dakle, 75% je manji rizik vaš da razvijete tešku pneumokoknu bolest ukoliko se cijepite. Isto tako, upravo brojna stručna društva, i dijabetološka, i kardiološka, i pulmološka, sugeriraju da je jako bitno se cijepiti i protiv gripe i protiv pneumokoka. Pa zašto? Pa zato jer upravo cijepljenje možemo prevenirati one bolesti protiv kojih imamo na neki način obranu, a to je da stvorimo da naš imunološki sustav stvori obranu protiv upravo tih uzročnika, prije svega uzročnika gripe i uzročnika pneumokokne bolesti pluća, a to je protiv pneumokoka. I zato sve smjernice, uključujući evo i američke dijabetološkog društva, sugeriraju da je jako važno cijepiti se i kad govorimo protiv influence je to svake godine, znači svake godine se cijepiti protiv gripe, a kad govorimo o pneumokoku bi se trebalo cijepiti jedanputa, pogotovo kad govorimo o ovome polivalentnom cjepivu i to je preporučljivo za sve osobe koje su starije od 65 godina. Vidite da nije samo dijabetes, nego i kronične plućne bolesti, kronične bubrežne bolesti, kronične plućne bolesti, kronične bolesti srca. Sve su to bolesti koje povećavaju rizik od smrtnosti i zato sva ta stručna društva sugeriraju da bi se te osobe koje boluju od svih kroničnih bolesti, uključujući dijabetes, trebali cijepiti protiv gripe i protiv pneumokoka. I na kraju, vrlo kratko ću vam pokazati situaciju što se zapravo događa sa COVID-om. Ako malo pogledate situaciju s COVID-om, osobe koje imaju tešku kliničku sliku zbog COVID-a su od 10 do 35% imale dijabetes u podlozi. No, međutim, ono što je bitnije još možda u cijeloj priči pokazati da zapravo kad su se uspoređivale skupine koje su zahtijevale intenzivno liječenje u jedinicama intenzivnog liječenja i one koji nisu morali biti liječeni u intenzivnoj jedinici, vidite da je ogromna razlika. Osobe koje nisu morale biti liječene u intenzivnoj jedinici su imale dijabetes u 5 do 10% slučajeva, točnije 5 do 11% slučajeva. A one koje su morali biti primljene u jedinici intenzivnog liječenja su vam imali dijabetes u 14 do čak 32% slučajeva. I onda kad malo uzmemo to sve skupa u obzir, nadam se da će sad slajd ići dalje, jer je opet blokirao kompjuter. Evo ga. Bitno je da znači od 15 do 30% je češći zapravo bio situacija teške kliničke slike ili čak kritične kliničke slike kod osoba koje su imale dijabetes u odnosu na one koje nisu. I tako su i podaci iz Velike Britanije pokazali, ako malo pogledate, da osobe koje su imale, prije svega koje su bile pretile i koje su imale dijabetes, su bili u najvećem riziku za razvoj teške kliničke slike i pogotovo najviše se pokazalo da osobe koje imaju tip 2 šećerne bolesti, ali i posebice kod mlađih ljudi sa tipom 2 šećerne bolesti je COVID imao težu kliničku sliku, ukoliko su te osobe bile pretile. Ali ono što je još bitnije za naglasiti, da ukoliko su te osobe imale lošu regulaciju šećerne bolesti, to znači ako su glikirani hemoglobin imali veći od 9%, kod njih je rizik za hospitalizaciju i rizik da imaju potrebu za respiratorom bila čak 60%
veća nego kod onih koji su imali dobru regulaciju šećerne bolesti. Prema tome, sve to skupa naglašava važnost da osobe sa šećernom bolešću moraju pokušati bilo na koji način postići dobru regulaciju šećerne bolesti, jer dobra regulacija šećerne bolesti je zapravo zaštitni čimbenik da takve osobe ne završavaju na respiratoru i imaju bolju kliničku sliku. I na kraju, ono što moramo postaviti sami sebi pitanje i moramo biti iskreni, mi puno toga o ovom virusu ne znamo. Mi puno toga ne znamo kako on se širi, kako on djeluje na naš organizam. I vidite i među vašim kolegama, prijateljima, vidite ljude koji su imali vrlo blagu kliničku sliku i imali su osjećaj kao da ništa nisu prebolili. S druge strane, imate ljude koji su jako teško prebolili ovu infekciju sa COVID-19. Prema tome, mi jako puno toga ne znamo, ali jedno je sigurno, ono što znamo, da osobe sa šećernom bolešću su pod povećanim rizikom da razviju težu kliničku sliku, posebice ako imaju lošu regulaciju šećerne bolesti. Osobe sa šećernom bolešću imaju povećani rizik da zbog infekcije gripom ili pneumokokom razviju težu kliničku sliku. Prema tome, ono što mi možemo napraviti najmanje 3 stvari, a to je pokušati postići dobru regulaciju šećerne bolesti, kako bi smanjili rizik od teške kliničke slike i cijepiti se protiv gripe i protiv pneumokoka. Jer u konačnici, kao što je George Orwell rekao, dobro je pomagati drugima, a još je bolje naučiti ih kako da pomognu sami sebi. Ja se nadam da i ovaj webinar će poslužiti tome da i vi naučite kako pomoći sami sebi, a to je dobra regulacija šećerne bolesti i cijepljenje protiv onih infekcija, a to je posebice gripa i pneumokok, jer vas i dobra regulacija šećerne bolesti i cijepljenje protiv gripe i pneumokoka mogu na neki način zaštititi da i tijekom ove COVID-19 pandemije ne razvijete težu kliničku sliku i da se zapravo ne razbolite od jedne obične gripe ili jedne obične pneumokokne infekcije i da zbog toga završite na respiratoru, a ne zbog COVID. Hvala vam lijepo. Hvala docentu Raheliću. Dakle, dobra regulacija šećerne bolesti nam je, odnosno dobra regulacija glikemije nam je uvijek važna, bez obzira pričali mi o komplikacijama ili pričali o respiratornim bolestima ili o cijepljenju. Koliko mi znamo o cijepljenju, o pneumokoknoj bolesti? Kroz edukaciju docent Rahelić pričali osobama koje dolaze na kontrolu da se trebaju cijepiti protiv pneumokokne bolesti? Neće docent Rahelić? Ja ne mogu ništa. Jel čujete? Ja vas čujem. Kažem, koliko možemo napraviti kroz edukaciju da se... Jel vi mene čujete? Čujemo. Ja, nažalost, zamrznulo mi se program u potpunosti, kad sam pokušao samo staviti na mute, mi se potpuno zamrznuo program, odnosno ekran. Evo, pa bar ću pokušati ovako odgovoriti, jer sam stavio na mute da nema pozadinske buke. Znači, jedno je sigurno da edukacija je ključna u bilo regulaciji šećerne bolesti, ali isto tako u sprečavanju teške kliničke slike, bilo da je riječ o gripi, bilo da je riječ o COVID infekciji, pneumokoknoj infekciji ili bilo kojoj drugoj infekciji. Mi danas znamo da je ključna uloga i medicinskih sestara edukatora, i kliničkih dijetetičara, i svih zdravstvenih djelatnika, jer liječnik je dijabetolog samo jedan mali segment onoga što mi zapravo možemo napraviti. I u ovom segmentu, ako malo pogledate, ako znamo da je puno veća smrtnost kod osoba koje imaju dijabetes ukoliko obole od COVID-a, pa onda je neodgovorno od svih nas da tim osobama s dijabetesom ne preporučimo da se cijepe protiv gripe i protiv pneumokoka, jer ako ništa drugo, bar ćemo ih zaštititi od 2 preventabilne bolesti. A ono što mi njih naravno pokušavamo uvjeriti, da je jako važno i da na neki način taj rizik od COVID-a smanje na način da
izbjegavaju socijalne kontakte, da ne ide u ovome kontaktu sa drugim ljudima, izbjegavaju i smaju. Ne znam, je li nam se docent opet nam se izgubio. Mogu pitati dok nam se ne pojavi ponovo docent Rahelić. Doktorici Mirošević, vi imate iz prve ruke iskustvo sa COVID-om. Kako je to? Nažalost, meni se čini da ja imam trenutno srednje tešku kliničku sliku. Imam povišenu temperaturu, negdje do 38,5 do 39 maksimalno, uz jake bolove u mišićima i u glavobolju. Nisam izgubila njuh, moram i okus priznat, ali vrlo je jedna neugodna situacija i čovjek je dosta bespomoćan. Evo, ja se trenutno tako osjećam. Noći su teže nego što je dan i mislim da je lakše sjedeći nego ležeći, barem meni. Kad legnem onda se lošije osjećam i moram priznat da nisam očekivala da će mi biti tako, a nemam baš srećom da nemam najtežu kliničku sliku, ali ne bih to poželjela nikome. Evo ga, moram reći da bih voljela da sam se cijepila i da je postojalo cjepivo prije ove moje zaraze. Ja vjerujem da ćete ovo vi brzo prebroditi, ali jel imate nekakvu poruku, barem po pitanju simptoma, na što da se obrati pažnja, kako da što prije reagiramo ukoliko smo zaraženi COVID-om? Pa ja moram priznati da je meni sve skupa počelo, ja sam znala da ću se zaraziti zato što sam na odjelu imala 2 pozitivna pacijenta i osjećala sam nekakvu nelagodu večer prije pojave simptoma i onako nekakvu umor koji mi je bio neobjašnjiv uz neko preznojavanje i otišla sam na bris i bris je bio pozitivan. Iako svo vrijeme nosim masku, iako svo vrijeme imam rukavice, iako smo ograničili susret s pacijentima na manje od 15 minuta i nama se isto to sve skupa dogodilo. I moram priznati da sam ljuta zato što jutro sam se čula sa glavnom sestrom svoje poliklinike. Došla je pacijentica koja je pozitivna, došla je na pregled, uvjerena da joj niko neće skužiti, da očito nema simptome poput mojih pa se može šetati, ali u kompjuterskom sustavu je zasvijetlilo i mislim da su ljudi prilično neodgovorni i da se ne ponašaju kako bi trebalo niti u skladu i zato nam se ovo sve skupa i događa i zato nam se ovako infekcija proširila, zato što nismo svi zajedno osviješteni koliko bi trebali biti. Pa tu ćemo nam poslije profesor Kolarić ispričati. Eto, ja sam trenutno prva ruka, pa zato. Da, evo zaista želim vam brzo oporavak. Ono što nismo toliko naglasili, koliko je debljina rizični faktor za sve ove bolesti pa i COVID. Pa debljina je u biti, šećerna bolest je sastavni dio debljine i debljina je sastavni dio šećerne bolesti tipa 2. Možemo krenuti od ove, na primjer, praktičnih stvari što se debljine tiče. Pacijenti koji su pretili puno teže ulaze, na primjer, u CT aparate, pa onda i dijagnostika kod takvih pacijenata u ovim hospitaliziranih pacijenata puno teža. Takvi pacijenti se puno teže intubiraju, takvi pacijenti imaju manji plućni kapacitet, prema tome oni spadaju u rizičnu populaciju jednako kao i bolesnici sa šećernom bolesti. Zato bi pacijenti koji su pretili trebali, nažalost još uvijek debljinu ne doživljavamo kao bolest i to je jedan od razloga zbog čega dolazi do pojave svih drugih komorbiditeta koji prate debljinu. I onda se opet vraćamo na zdrave životne navike, jel? Opet se vraćamo na početak koji je svima nama kao najlakši, a ispada da je najteži.
i da se najteže promijeniti sebe i krenuti voditi računa o sebi, kako ćeš se hraniti, kako ćeš biti fizički aktivan. I ne znam, danas sam čitala u Jutarnjem jutros ili ne znam u kojem dnevnom listu kako je u biti početak dijabetesa ovisi o vrsti prehrane, ovisi o fizičkoj aktivnosti, ovisi o snu, ovisi o stresu. Prema tome ima jako puno komponenti na koje mi kao osobe možemo djelovati prije nego što se u terapiju još i uključe naravno i lijekovi. Većina naših bolesnika, nažalost, su prepušteni u biti, vjeruju u te čarobne lijekove, dobiju lijekove i na nijedan drugi način se ne pokušaju promijeniti svoje životne navike i prehrambene navike i niti pojačavaju svoju fizičku aktivnost, tako da mislim da da je to jedan od većih problema. Životne navike su te koje, prehrambene navike su te koje se steknu navodno dok ne počnemo krutu hranu jesti, ili tako, profesorice Stipančić, jesam li to dobro pročitala ili kako to ide sa prehranom i tim da steknemo dobre i zdrave životne navike? Pa ovako, mi u našim ambulantama zaista sve češće susrećemo djecu koja su prekomjerne tjelesne mase, te navike zdravog jedenja se dosta gube, jede se dosta izvan kuće, vrlo često su i opravdanja da se jede u vrtiću ili u školi. Brza hrana je često na prvom mjestu, slatkiši, grickalice i to ne vodi dobro. Mi vidimo da je sve više morbidno pretile djece u našim ambulantama, a sa time očekujemo i da će biti veći broj djece koja će rano, znači već u adolescenciji, oboljevati od tip 2 šećerne bolesti. Mi sad imamo preko 95% naših bolesnika sa dijabetesom ima tip 1 šećernu bolest i to je nekako naša praksa, ali čini mi se da se vremena mijenjaju, imamo i sada već ipak veći broj djece sa tip 2 šećernom bolesti nego što je to bilo prije 5 ili 10 godina. Znači došli smo već u tu situaciju da imamo i djecu sa tipom 2. Da, a mislim priča je tu u stvari teža zbog toga jer znamo da u njih bolest ide progresivnije, oni razvijaju puno brže kronične komplikacije i probleme nego što je to sa osobama koje tip 2 šećernu bolest dobivaju u zrelijoj dobi. Tako da će tu biti problem. Da, možete li reći, spomenuo nam je docent Rahelić i stalno imamo brojke iz Krodijab registra o osobama, barem koje znaju, koji su dijagnosticirane sa šećernom bolešću. Kako je to sa djecom? Imamo podatak za djecu i mlade, koliko u Hrvatskoj imamo oboljelih od šećerne bolesti tip 1? Ovako, mi vodimo naš registar incidencije, znači novo oboljelih svake godine. I one podatke koje imamo, to je da u posljednjih 20 godina da se u stvari incidencija, odnosno broj novo oboljelih godišnje udvostručio. Taj broj sigurno ne pada, sad je taj porast možda nešto malo sporiji, ali mi u svom svakodnevnom radu vidimo da je broj oboljelih sve veći. Znamo da u svijetu pa u Europi da nam od države do države razlika je u učestalosti šećerne bolesti, djece sa šećernom bolesti tipa 1, ili se može znati zbog čega je to, ili smo još uvijek na onom na okolišnim čimbenicima i genetici, ili već sad možemo reći zašto je negdje ima više, negdje manje tip 1 šećerne bolesti? I dalje je etiologija u tome, u genetici i faktorima okoliša, jel? Naravno da svaka populacija ima svoje rizične faktore za dijabetes različito zastupljene, a i okolinski faktori su u određenim populacijama različiti. Da oni nose značajnu ulogu, odnosno da čak prevladavaju, vidimo po činjenici da kada nastupaju migracije, kada ljudi mijenjaju svoja staništa, svoja mjesta boravka, onda u stvari poprimaju incidenciju sredine u kojoj žive. Znači, očito su ti faktori okoliša ti koji dominiraju.
Ono što bih htjela još pitati, uvijek imamo često pitanja roditelja koji imaju djecu s dijabetesom, odnosno njihova spoznaja u njima je da su djeca dijabetes dobila kao posljedicu cjepiva. Kako da to demantiramo i kako da u stvari obrnemo priču i da nam je upravo cijepljenje pomoglo da imamo manje slučajeva dijabetesa? To jesu određene priče, ali one zaista ne stoje. Velika su istraživanja rađena, pogotovo u skandinavskim zemljama, ali to su i multicentrične studije sa zemljama širom svijeta koje su u tome zastupljene, da bi se vidjelo da li određen broj, određena cjepiva imaju veze sa pojavom dijabetesa, međutim takvih podataka nema. Mi znamo da određeni virusi mogu izazvati bolest, odnosno potaknuti događanja koja su potpuno imunološka, autoimuna, da se ta bolest razvije. Koje je to razdoblje u kojima se sa određenim agensom dolazi, mi to ne možemo reći. Najugroženije su rane godine, da li su to samo virusi, da li je to nešto iz prehrane, da li su to različiti toksini koji su u našoj okolini, teško je reći. Ali ja bih rekla par riječi vezano uz cijepljenje i djecu, ovim cjepivima o kojima smo danas govorili. Naime, cjepivo protiv pneumokokne bolesti je ušlo u kalendar cijepljenja za djecu u našoj zemlji tek prošle godine, znači to je vrlo friška stvar. Do tada je cijepljenje bilo individualno i za dječju populaciju pneumokok je zaista jedna ozbiljna bolest i ne tako rijetka. Mnogo je oboljelih negdje do 5. godine života, izaziva teške meningitise sa sekvelama, upale pluća, upale srednjeg uha koje recidiviraju. Međutim, cijepljenja su općenito kod djece malo zahtjevniji proces jer se moraju provoditi u nekoliko puta, moraju se ponavljati, upotrebljavati booster doze da bi ona bila djelotvorna. Cijepljenje protiv gripe u djece mi u stvari preporučujemo prvenstveno onima koji boluju od kroničkih bolesti, a tu svakako ulazi i dijabetes, ali je sigurno to cjepivo preporučljivo i za drugu djecu. Naime, prošle godine kada je bio zaista veliki pobol od gripe među školskom populacijom, se vidjelo koliko te djece na kraju završava sa komplikacijama, sa bakterijskim upalama pluća i slično, a da ne govorim o tome koliko su u stvari izvor zaraze za stariju populaciju. Tako da i kod zdrave djece u stvari preporučamo cijepljenje protiv gripe. Sad, cijepljenje protiv SARS-CoV-2 će biti drugo pitanje, naime tu je stvar što se dječje populacije tiče još potpuno otvorena. Cjepiva koja dolaze u stvari su ispitana na adultnoj populaciji. Prema nekim mojim saznanjima navodno da se Pfizer sprema ispitati cjepivo u djece starije od 12 godina, ali to je još sigurno dosta dugi put. I još bih htjela reći samo što se tiče COVID-a i djece sa dijabetesom, mi sad imamo već nekoliko obitelji u kojima je infekcija SARS-CoV-2 zahvatila sve članove obitelji. Međutim, do prezentacije bolesti je ipak došlo samo u starijih članova. Naša djeca sa dijabetesom nisu imala većih problema, tako da općenito kada promatramo rezultate i iz drugih centara i drugih zemalja, vidimo da nema puno djece sa dijabetesom koja su oboljela i njihova klinička slika kao i općenito u dječjoj populaciji nije teža. Ono od čega se prvenstveno treba čuvati, to su hiperglikemija, odnosno razvoj dijabetičke ketoacidoze. Evo vi kao da ste čitali moje misli, taman sam vas htjela pitati ili valjda nam se stalno u istome razmišljamo. Možete mi još samo reći, ako sam, nadam se da nisam propustila, koliko je učestalost djece koja se cijepe kod vas, da znate, koji imaju dijabetesa da se cijepe protiv gripe?
To vam ne znam reći, to vam zaista Vaša ne znam preporuka reći. je li tako, ali Tako nemate je, povratnu tako je. informaciju. Nemam tu informaciju. Znam da su, nekako čini mi se, ove godine je i zbog samog covida vjerojatno nekako i veći interes, ali znam da je dosta djece preboljelo gripu prošlu sezonu i da su onda bili na neki način time ponukani da se cijepe, jer je gripa izazivala probleme sa hiperglikemijama, sa ketoacidozama, a naravno da je ona podloga onda i za bakterijske infekcije, nakon toga pneumonije, što opet dijabetesu čini loše. Ali ipak mi moramo promatrati djecu sa dijabetesom ipak u malo drugačijem svjetlu. To je dijabetes koji traje kraće, koji ipak ne ostavlja toliko promjene na ukupnom organizmu, pa je i reakcija na samu bolest, odnosno potencijalni COVID-19 drugačija i blaža. Dobro, hvala. Što se dijabetesa tiče. Da, čini mi se da uvijek treba voditi računa, onda znači o ovim akutnim komplikacijama, da moramo voditi računa o ketonima i nešto kada nam se dešava, infekt počinje, da se brzo reagira. Ono što bih htjela vas isto pitati, da pošaljete poruku ako tu ima roditelja. Ako se posumnja na COVID kod djece, javiti se u Vinogradsku na Rebro ili se ići javiti odmah na zarazno? Ne, javljaju se prvenstveno svom primarnom pedijatriju ili liječniku obiteljske medicine koji ih onda šalje na bris, i onda se utvrđuje etiologija određenog stanja. Aha, znači prvo kod obiteljske ili opće medicine, pa tek onda. Ovisno o kliničkoj slici, naravno da će se ići u zaraznu ako je klinička slika teža. Ali na utvrđivanje dijagnoze se prvenstveno javljaju svom primarnom liječniku. Znači u slučaju, odnosno svi smo u očekivanju cjepiva protiv COVID-a, vaša preporuka je za djecu cijepiti se? U ovom trenutku o tome ne možemo razgovarati jer cjepivo za djecu još neće biti dostupno. Mislim, to je populacija, kada imate novi lijek, onda ga prvenstveno ispitujete za odraslu populaciju. A tek nakon toga se treba provesti određeno kliničko ispitivanje koje će potvrditi sigurnost, učinkovitost u djece. Cijepljenje djece je različito, različite su doze, različiti je broj puta koliko se vi morate cijepiti i to treba sve provjeriti prije nego što sa cijepljenjem krećete. Mislim, to je populacija koja ima blažu kliničku sliku, ali koja će se sigurno trebati cijepiti da biste zaštitili ostale, da biste dobili određeni kolektivni imunitet cijepljenjem. Ali kada, to ćemo vidjeti. Mislim, u ovom trenutku o tome još ne možemo govoriti. Hvala, evo zaista puno ste informacija dobili. Ja bih htjela pitati još doktoricu Milošević da možda ponovi koja su to preporučena cjepiva za osobe sa šećernom bolešću, da još jednom ponavljanje majka znanja, pa da ne zaboravimo. Čekajte, jesam uključila, jesam. Jeste. Ovako, društva preporučuju cijepljenje protiv gripe, to smo već čuli od profesora Kolarića, onda protiv pneumokoka, u Americi protiv zostera, to bi bilo dobro da imamo i mi na našem tržištu, hepatitisa B i protiv DTP-a. Htjela bih samo reći još jedan podatak pripremajući se za jedno predavanje i mislim da sam taj podatak i priložila u samom predavanju, je da cijepljenje protiv hepatitisa B smanjuje pojavu šećerne bolesti tipa 2 za negdje oko 30%. Tako da mislim da od cijepljenja dobiješ nekakve bolesti, to je dobiješ šećernu bolest i barem šećernu bolest tipa 2 ne stoji. Evo, to je ovako jedan dodatak na ovih 5 obaveznih, među njima je upravo i ovaj hepatitis B. To sam htjela pitati jer sam vidjela prekjučer vaše
mislim da je bilo prekjučer vaše predavanje, pa sam baš primijetila taj slajd vezanosti cjepiva protiv hepatitisa B i povezanosti sa šećernom bolešću. Znači, definitivno edukaciju uključiti. Je, obavezno i cijepljenje i ne znam, ne bih htjela sad ništa niti protiv kolega, ali previše i to, ali mislim da premalo u ambulantama pričamo sa bolesnicima o cijepljenju i da bi trebali više osvijestiti činjenicu koliko je cijepljenje bitno. Sad je trenutno ova pandemija antivaksera, pa možda smo se prekasno uključili u tu priču, ali je činjenica da ove iskorijenjene bolesti o kojima ne znamo ništa i koje ne prepoznajemo se u zadnje vrijeme mogu pojaviti u našim hitnim službama, onda ih mi kao liječnici ne prepoznajemo jer ih nismo nikad vidjeli, nego smo o njima eventualno čitali i onda ih ne znamo liječiti, pa smo onda na kraju uvijek mi za sve krivi. Evo, ako slučajno nešto ne prepoznamo, ja bih htjela ispričati jednu anegdotu, u biti nije anegdota, nego se to zbilja dogodilo za jednog pacijenta, kolege u Zadarskoj bolnici nisu znali što mu je, gledali su ga neurolozi, gledali su ga internisti, gledali su ga infektolozi i svako je na svoj način mislio o čem se radi i tako i na kraju su ga ostavili na kolicima i ujutro je došao jedan stariji nosač koji je radio u bolnici 40 godina, pokucao je na vrata od ordinacije i rekao je šta da radim s ovim pacijentom koji ima tetanus. Zato što je on kao nosač prepoznao tetanus jer ga je viđao u svojim, tek kad je počinjao raditi, a mi kolege, doktori koji sada radimo tetanus nismo skoro nikad ni vidjeli, u biti ja prva nisam. Evo, to nema previše veze sa nekakvom realnom situacijom, ali zbilja se to dogodilo. Hoću vam reći da neke bolesti koje su iskorijenjene, nažalost ovim načinom kako se ljudi ponašaju i ovim protiv antivakser sistemom ćemo ponovo vratiti na tržište i nećemo se znati od njih obraniti. Evo ga. Da, mi smo se pokazali, čini mi se, neodgovorni, nekako površni, naravno tu nam ni naša vlast nije puno pomogla, nisu nas dobro usmjerili u svemu. Docent Rahelić, kako da informiramo liječnik opće obiteljske medicine? Ja znam da su neke medicinske sestre rekle da ne znaju da se trebaju ljudi cijepiti protiv pneumokoka, a imaju dijabetes. Kako da i to iskomuniciramo, da se zaista, osim ovako što mi međusobno pričamo, ali da to nekako krene što više priče. Ali ja mislim da, evo, vi ste krenuli jednu odličnu kampanju, jer sama kampanja koju ste vi pokrenuli preko webinara, preko različitih plakata i svega što ste napravili u nekoliko zadnjih mjeseci, ste zapravo najviše napravili. Svi mi znamo da treba se cijepiti. Evo, i onda se postavlja pitanje da li mi osobno, znači koji nemamo dijabetes, da li ćemo se cijepiti ili ne, to uvijek ostaje na neki način naša osobna odluka. No međutim, ono što je bitno za osobe s dijabetesom, bitno ih je informirati, da znaju da ako dobiju gripu, ukoliko dobiju pneumokok, da će prilično loše proći u odnosu na osobe koje nemaju dijabetes. I ako to neko zna, onda će se početi drugačije ponašati, jer će početi razmišljati, pa zašto bi ja sada razmišljao uopće hoću li dobiti gripu, hoću li se zaraziti gripom, hoću li dobiti pneumokoknu bolest pluća ili sepsu ili invazivnu pneumokoknu bolest ili ne, ako to mogu spriječiti. No međutim, ako čovjek to ne zna, onda ne može ni razmišljati da treba se cijepiti protiv gripe, jer svi mi mislimo gripa je nešto što možda nas neće zahvatiti, no međutim ako imamo dijabetes, ako znamo da je smrtnost i rizik od teške kliničke slike puno veća, tada ćemo početi drugačije razmišljati. Ista stvar je s pneumokokom. Prema tome, mislim da je ključna stvar širiti informaciju, da ljudi znaju koliko je ozbiljno ukoliko dobe gripu ili pneumokok, a imaju dijabetes u odnosu na one koji nemaju dijabetes.
Isto tako, trebamo svi mi, liječnici, početi više o tome razmišljati, pričati sa pacijentima kad dođu kod nas. I da, ova COVID-19 pandemija je i nas, liječnike, i obiteljske medicine, ali isto tako i nas, dijabetologe, usmjerila na to da počnemo razmišljati više o cijepljenju i da to aktivno prenesemo pacijentima. Do sada vrlo često je bila situacija da neki od nas smo znali reći pacijentima trebate se cijepiti protiv gripe ili pneumokoka, ali najčešće je to bilo ukoliko bi nas pacijent sam pitao trebam li se cijepiti protiv gripe, mi bi rekli da, trebate. Ili neko od nas bi odgovorio pa gledajte, bilo bi preporučljivo, ali evo, to je na vama da vi odlučite. Ja mislim da sad ima dovoljno dokaza da više ne može to biti odluka na samom osobi oboljeloj od šećerne bolesti, pa čak ni na liječniku koji će to preporučiti ili ne. Dokaza ima vrlo puno, znači dovoljno dokaza da možemo svi reći da osobe s dijabetesom bi se morale cijepiti i protiv pneumokoka, ali i protiv influence, odnosno gripe svake godine. Znači, to može biti u jednoj injekciji ove godine ili sljedeće godine i protiv gripe i protiv pneumokoka. A mi sad govorimo o situaciji da li treba ili ne treba. Mi možemo govoriti o antivakserima, kao što ste spomenuli, i to ste odlično poentirali, da antivaksera postoji. Da, ali ti antivakseri će u konačnici neće biti odgovorni za naše zdravlje i za lošu situaciju koja će se dogoditi sa osobama s dijabetesom. Ja ću vas sad podsjetiti, uopće ne politizirajući, ali sjećate se prije nekih mjesec ili dva je bilo veliki skup na trgu. Ti ljudi su propagirali da ne treba imati maske, da ne treba ništa. Niko od tih ljudi neće biti odgovoran za ovo što se sad događa u Kliničkoj bolnici Dubrava, da je situacija prilično ružna, jer ima jako puno ljudi na respiratoru, jako puno ljudi koji imaju tešku kliničku sliku. Prema tome, mi možemo govoriti, a ista stvar je i ovo. U konačnici neko će postaviti pitanje i trebao bi postaviti pitanje. Ako ste znali da se trebate cijepiti, a niste se cijepili protiv gripe ili pneumokoka, a završavate na respiratoru, imate tešku kliničku sliku, neko bi trebao reći, pa gledajte ljudi, jesmo vas upozorili, trebate neke stvari mijenjati. Prema tome, ja mislim da se svi mi moramo mijenjati, i mi liječnici, i svi zdravstveni djelatnici, i medicinske sestre, i edukatori u bilo kojoj profesije. I s druge strane, morali bi usmjeravati naše osobe sa šećernom bolešću da znaju da je upravo cijepljenje protiv onih preventabilnih, kad kažem preventabilnih čimbenika rizika, to mislim na sada u ovom trenutku gripu i pneumokok. Znači, zašto se ne bi cijepili protiv nečega što nas može u konačnici spasiti da ne završimo na respiratoru? Istu stvar ću vam reći i kad budemo govorili o kardiovaskularnim bolestima. Da, danas je neprihvatljivo da osobe koje imaju dijabetes ne uzimaju lijek za tlak i za masnoće, a mi kažemo mi ih spašavamo protiv kardiovaskularnih bolesti. Ne, ako oni neće uzeti lijek za tlak ili za masnoće ili one preporuke koje mi dajemo, nećemo ih spasiti od kardiovaskularnih bolesti. Prema tome, tako i ovo. Neće li se cijepiti protiv gripe i pneumokoka, ne možemo ih spasiti protiv da kada se zaraze gripom ne dobiju prilično ružnu kliničku sliku, a gledajte, možda neko od tih ljudi i umre. A zašto bi umrlo ako ne moraju umreti? Da. Ja odgovorno tvrdim da ljudi koji ne moraju umrijeti, ali ne možemo ih spasiti ako se oni sami odupiru cijepljenju, a gledajte, niko ne može davati 100% garanciju. No međutim, ako se neko cijepi protiv gripe i protiv pneumokoka, ima jednu veliku šansu da to ne dobije, ima veću šansu za preživljenje. Prema tome, tu uopće nema dileme. Ja sam jako protiv toga da ljudi debatiraju o nečemu što je znanost već odavno dokazala. Ja tu nisam nimalo kompetentan da mogu tvrditi
vezano za infektivne bolesti. No, međutim, kao dijabetolog vrlo kompetentno mogu reći da osobe s dijabetesom imaju povećani rizik za razvoj teže kliničke slike i kod covida, i kod gripe, i kod pneumokoka. A onda, ako ne možemo za covid u ovom trenutku na neki način prevenirati covid, a možemo jedino sa mjerama zaštite i prevencije u smislu praćenja epidemioloških mjera, ali ako možemo protiv gripe i protiv pneumokoka se cijepiti, apsolutno se treba cijepiti. Tu nema uopće dileme. Bi onda trebalo umjesto preporučenih ova dva cjepiva uvesti kao obavezna? Pa gledajte, nikad nije, kada govorimo o nečemu što je obaveza, znate i sami, evo, vidjeli ste i kad govorimo i o mjerama stožera, nikad nije nešto dobro kada se nameće kao nešto što se mora. A kad se nešto preporuča, onda uvijek postoji ona neka priča da li ja trebam ili ne trebam. Ja sam prije sklon tome da se vrlo jasno kaže što se mora, ali to nije popularno u današnje vrijeme zbog prava ljudi na bilo šta. No, međutim, mislim da je ključni segment u cijeloj priči potaknuti ljude i informirati ih. Ako vi informirate ljude, kao što ste sad vi napravili sa ovim webinarom, svi koji su slušali webinar bi vrlo jasno će dobiti vrlo jasnu poruku što treba. Da li će oni to napraviti ili ne? Nisam siguran. Evo, dobili smo jedno pitanje da li osobe s autoimunom bolešću kao dijabetes imaju slabiju zaštitu uz cjepivo od osoba koje nemaju autoimunu bolest. Smijem ja odgovoriti na to? Da, smijete. Hvala. Dakle, dapače, osobe koje imaju autoimunu bolest, bilo dijabetes ili neku drugu, oni se moraju cijepiti jer upravo oni su najrizičniji da razviju težu kliničku sliku. I nema dokaza da osobe koje imaju autoimunu bolest imaju slabiju zaštitu. Dapače, oni imaju slabiju zaštitu protiv te bolesti ukoliko se ne cijepe. Vrlo kratko, evo, ja nisam pozvan da govorim o cijepivu, tu bi možda profesor Kolarić bio puno bolji od mene, ali općenito kad govorimo o cijepivu, to su vam ili umrtvljene ili živi organizmi koji imaju vrlo malu sposobnost da nekoga zaraze, u smislu neke infektivne sposobnosti, tako da su to, znači, mikroorganizmi protiv kojih naš obrambeni sustav razvija imunološki sustav, odnosno obranu. Prema tome, nema da osobe koje imaju autoimunu bolest razvijaju slabiju sliku, ne, nego one su baš sklonije razvoju teže kliničke slike i moraju se cijepiti. Prema tome, treba tip 1, ali i tip 2 šećerne bolesti, dakle osoba koja ima tip 1 ili tip 2 šećerne bolesti, apsolutno se treba cijepiti protiv svega što im može pomoći da ne razviju težu kliničku sliku. A tu pri tome mislim sada na influencu, odnosno gripu, pri tome mislim na sam pneumokok, a i sutra COVID-19. Znači i SARS-CoV-2 ili kako god ga mi zvali, i koronavirus, da, mislim da se ljudi trebaju cijepiti. Mi možemo sad govoriti o učinkovitosti cjepiva, mi možemo govoriti o svemu, no međutim, uzimajući u obzir da cjepivo koje će biti na tržištu će biti učinkovito i sigurno, tada nema uopće dileme da li se osobe trebaju cijepiti. Da, trebaju se cijepiti jer upravo cijepljenje protiv, a sad u ovom trenutku da maknemo COVID, cijepljenje protiv same pneumokoka i protiv influence im sprječava da razviju tešku kliničku sliku protiv onih infekcija kod kojih možemo prevenirati, a to je gripa i to je pneumokok. Prema tome, vrlo jasno je što trebamo napraviti. Evo, to je moje mišljenje kao kliničara, kao nekoga ko se bavi osobama s dijabetesom i tu nema uopće ni najmanje dileme. Evo imamo pitanje za profesoricu Stipančić. Jel vidite? Cjepivo protiv gripe kod male djece idu 2 puta, pitanje je.
Da, ovako, kad se cijepite prvi puta, znači djeca se mogu cijepiti nakon 6 mjeseci života, znači već u dojenačkoj dobi. I do 9. godine ta prva doza ide u 2 puta, u razmaku od 4 tjedna. Nakon toga, znači sljedeće godine se cijepite samo jedanput. Dobro, i drugo pitanje, nažalost nisam dobro razumjela doktoricu Stipančić, ako možete ponoviti, Pfizer razmišlja o testiranju cjepiva kod djece starije od 12 godina. Da, to je u okviru kliničkih studija. Studije se uvijek rade prvo sa punoljetnim osobama, znači nakon 18 godina, onda obično ide populacija adolescenata, znači 12 do 18 i onda idete ili do 6 godina ili još i mlađe od toga, ali to su sve faze koje vi prvo morate dokazati da je cjepivo neškodljivo u odraslih i onda se spuštate i na kraju priče su onda trudnice. To je tako nekako uobičajeno kada želite potvrditi neškodljivost nekog lijeka. Dobro, sad smo, mislim da smo razjasnili. Evo za pitanje za profesora Kolarića, dakle, jesmo li za preporučena, jesmo li za obavezna cjepiva, kako to prepustiti našem mentalitetu, odnosno ne prepustiti našem mentalitetu? Pa ja mislim da su ova cjepiva koje imamo obavezne, dakle da bi neko cjepivo došlo na listu obaveznog cjepiva je jako dug put. Dakle, mi smo tu restriktivni i dakle imamo balansiranje između pritiska nekih koji žele da sve bude obavezno. Dakle, mi epidemiolozi smanjujemo, dakle da obavezno bude ono što smatramo da je ono minimum koji nam treba kolektivni imunitet, ono što zovemo. Dakle, za ove dječje bolesti nam treba kolektivni imunitet radi toga da se ne bi razboljevala djeca koja se ne smiju cijepiti, dakle djeca koja imaju kontraindikacije nekakve neurološke. Dakle, uvijek postoji broj ljudi koji su najranjiviji na tu bolest, u stvari teško bolesni, a ne smiju se cijepiti. Dakle, zbog njih imamo obavezu cijepljenja svih, tako da se ne može bolest širiti u populaciji. Što se tiče gripe, i pneumokokno je sad to obavezno cjepivo, to vidimo u dječjoj dobi je uvedeno, dakle sad će to generacije koje će se cijepiti kao i hepatitis B će biti procijepljene. Dakle, sad imamo fakultativno za ljude kao što je hepatitis B, za one koji nisu ga primili obavezno, se može cijepiti fakultativno. COVID, da se mene pita, ja bi ga uveo obavezno za zaposlenike domova za starije i za zdravstvene djelatnike, jer ta dva sustava su najugroženija za funkcioniranje zbog COVID-a. I još da završim, ono što je docent Rahalić rekao, dakle ova sva cjepiva, dakle imamo neka cjepiva koji imaju živi atenuirani virus, ali ova kojima sada govorimo, i pneumokok, i gripa, i COVID, nemaju tih virusa, imaju samo komadice toga, što izaziva imunološki odgovor. Cjepivo protiv COVID-a se istražuje na starijim od 18, kako je docentica Stipančić rekla. Dakle, na tom cjepivu se radi ubrzano. Vidite da nije ni godinu dana kako imamo bolest, već imamo cjepivo. I dakle, nemoguće ga još bilo testirati na mlađoj populaciji što se tiče sigurnosti i učinkovitosti. Sada, kad će biti registrirano vjerojatno tijekom prosinca, i Pfizerovo i Modernino i Oxfordsko cjepivo će biti registrirano za osobe starije od 18 godina. A sigurno će se nastaviti sa praćenjem i sa testiranjem na adolescentima. Dakle, to je razlog zašto se sada djeca ne mogu cijepiti, jer ovo cjepivo još nije prošlo istraživanje na djeci i na mlađim. Kad mi možemo očekivati u Hrvatskoj cjepiva protiv COVID-a, ako sva istraživanja, ova i treća faza, ako prođe dobro? Mislim da je, iako bi mi željeli ranije, ali negdje da je veljača, ne prije, dakle da ćemo imati još 3-4 mjeseca ozbiljnog posla sa klasičnim mjerama za suzbijanje zaraznih bolesti koje se prenose respiratornim putem, koji su identične gotovo identične kao što su bile prije 100 godina za španjolsku gripu. Dakle, distanca, nošenje maski, pranje ruku i izbjegavanje okupljanja gdje god je to moguće. Ja sam jako uplašena, vjerujem i drugi, s obzirom na kako nam je opterećen zdravstveni sustav. Ja si razmišljam što sad ako nekome pukne slijepo crijevo, dobije moždani udar, infarkt. Kako ćemo to uopće rješavati s ovakvom situacijom?
To je kompleksnost ove situacije. Dakle, ja bih, draga moja magistra Mah, rekao, ljudi su često rekli previše pažnje posvećujemo covidu, a premalo drugim bolestima. Ali kod ove bolesti, kad imate